Hrvatska i Mađarska strana pripremajući ovaj projekt. Dobar je ovo trening za one puno veće projekte koji slijede ulaskom u Europsku uniju, kažu u Osječkoj lučkoj upravi. Ovaj projekt donosi veliku korist u području sigurnosti plovidbe i samog rada luke zbog novog softvera. Korisnici web stranice imat će tako uvid u kretanje brodova. Da mogu vidjeti na svojim ekranima gdje se određeni brod nalazi u određenom trenutku. Dakle, jednim klikom će se točno vidjeti da je taj brod, ne znam, na tom kilometru Dunava ili Drave, da naziv broda, koju robu vozi, imena posade, sve nekakvi podaci koji bi bili korisni, dakle, carini, policiji, nama u lučkim upravama, lučkim operaterima. No to je samo jedan dio ovog projekta predstavljenog danas. Drugi dio odnosi se na informatizaciju rada luka u Osijeku i Mohaču. Na web stranici će se isto tako moći vidjeti koja roba je istovarena, u kojoj količini, te sve ostale podatke koji će se ugrađivati u dobiveni softver. U ovom slučaju dobivamo opremu vrijednu 130 tisuća eura, koja nama ostaje u trajno vlasništvo i koju ćemo koristiti u svom daljem radu, ali opet ponavljam, ne samo mi iz lučke uprave, nego svi oni korisnici ranije nabrojeni. Kako je danas istaknuto, dobiveni softver postupno će se dograđivati podacima kako bi njima bio što krcati. U poslijepodnevnim satima održana je i demonstracija ovog vrijednog softverskog sustava na brodu Aljmaš.